Gošća otvorenog programa Radija Herceg Bosna je gospođa Borjana Krišto, inače zamjenica predsjedatelja zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Gospođo Krišto, lijep vam pozdrav, dobar dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim našim slušateljima. Kako, gospođo Krišto, komentirate izbor dvojice novih članova Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda i potvrđivanje novih mandata dvojice dosadašnjih članova ove institucije? Pa zapravo, referirat ću se odmah na vaše pitanje kako komentiram. Komentiram to prije svega kao potez koji je urađen protivno odredbama izbornog zakona, obzirom da izborni zakon ne dozvoljava promjenu, odnosno smjenu članova Središnjeg izbornog povjerenstva, dok se ne završi izborni ciklus, odnosno izborno razdoblje. Imajući u vidu da je svima nama poznato, a na poseban način je u parlamentu koji zapravo provodi takve zakone, da izborno razdoblje, odnosno izborni ciklus nije završen, znači to se nije smjelo dogoditi na parlamentu. Usprko svemu tome, znači taj isti parlament, zastupnički dom, je imenovao povjerenstvo sukladno zakonu, obzirom da je istek mandata, da se u redovnoj proceduri raspiše natječaj i obavi izbor novih članova Središnjeg izbornog povjerenstva, također kako propisuje izborni zakon Bosne i Hercegovine. Znači, već smo krenuli u proceduru i evo ja mogu reći da sam članica povjerenstva i ujedno predsjedavajućeg tog povjerenstva za izbor članova Središnjeg izbornog povjerenstva. Znači, mi smo imali konstituirajuću sjednicu na kojoj smo izvršili izbor predsjedavajućeg povjerenstva. Zatim smo imali drugu sjednicu na kojoj smo utvrdili ono što nam traži izborni zakon, a to je pravilnik o kriterijima i tako dalje. Zatim odluku o kriterijima, sam natječaj i propisane obrasce na kojima se ljudi trebaju javiti. Sve to je jedna procedura koja je složena jer izborni zakon traži da se za članove Središnjeg izbornog povjerenstva izaberu ljudi koji trebaju biti pravnici, zapravo visoki pravni stručnjaci ili stručnjaci u oblasti izbornog zakonodavstva. Znači, na ovakav način su prekršene, ja bih rekla, mnoge procedure i pravila koja predviđa izborni zakon i druge odluke i pravila koja se donose temeljem izbornog zakona, tako da je onemogućeno drugim ljudima da sudjeluju na takvom, pa da se između tih izvrši izbor članova Središnjeg izbornog povjerenstva. Tako da, evo, želim reći još jednom da je suprotno odredbama izbornog zakona to napravljeno i da je to, kad kažete što to može biti, to je za mene udar na demokratsku instituciju na kojoj počiva taj demokratski sustav, a to je Središnje izborno povjerenstvo. Mislim da onda je to više od politički usložnjavanja situacije. To je zapravo po meni udar na Bosnu i Hercegovinu i na njenu opstojnost. Gospođo Krišto, je li ovo sve u režiji SDA? Naravno, kada me to pitate, ja sam to izravno rekla i za govornicom zastupničkog doma, jer sam prvi put ukazala na sve nepravilnosti kao predsjednica povjerenstva imenovana od tog istog doma, a naravno da sam drugi put istakla i svoj stav kao zastupnica u zastupničkom domu ispred Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, naravno i našeg kluba Hrvatskog narodnog sabora. To je sve urađeno u režiji SDA. Znači, napravljene su dvije odluke. Jednu odluku je predložio gospodin Mektić, a drugu zastupnik iz DF-a. Da ne bi bilo onako prozirno, a to je više nego prozirno, znači i na jedan i na drugi način vidi se jasno da SDA nije imala nikakav stav po pitanju toga, nego dovoljno im je bilo imati čovjeka, a inače se tim služe, znači onaj kojim služi, iz kojih razloga ja ne bi ovdje ulazila, možda može javnost dati odgovor na sve to, se jednostavno takvim stvarima služe i dovode sve nas u situaciju koja nije dobra za nikoga ko živi u ovoj Bosni i Hercegovini. Gospođo Krišto, je li ovom odlukom SDA, a prema Hrvatima, nastavlja ono što je započeo nametanjem Željka Komšića u državno predsjedništvo?
Pa da, upravo tako je, i to sam čak ponovila tamo, kako god je režija zapravo Stranke demokratske akcije i Bošnjaka da se prvo izabere Hrvatima predstavnik, tako se i na druge pozicije, znači biraju samo oni koji će njima služiti, znači da se Bosna i Hercegovina kaže da je to bosanska država, a ne država tri konstitutivna naroda. Ona ne može biti drugačija država nego onako kako je koncipirana kao država tri konstitutivna naroda, Hrvata, Bošnjaka i Srba, i u institucijama i tijelima vlasti nitko je ne može predstavljati izuzev legitimni predstavnici naroda u Bosni i Hercegovini. Između ostalog, posjetit ću i vas i sve one koji nas slušaju, znamo dobro da je sve to skupa potvrdio i Ustavni sud Bosne i Hercegovine u odluci u predmetu Ljubić o legitimnom predstavljanju konstitutivnih naroda na svim administrativno-političkim razinama u Bosni i Hercegovini. Što i kako dalje nakon svega ovoga? Pa uistinu u ovom trenutku se pitam kako dalje. Sve do sad što smo radili, radili smo na izgradnji povjerenja. Ono je uistinu bitno i ono je zapravo pretpostavka da se dođe do rješenja koja su dobra za Bosnu i Hercegovinu, njene narode i građane. Međutim, sve što vidim u zadnje vrijeme je daljnje produbljivanje nepovjerenja i teško se u takvim situacijama jednostavno može doći do nečega što je interes Bosne i Hercegovine. Ja bih rekla sad u ovom odgovornost da u ovom trenutku oni koji se najviše zalažu za Bosnu i Hercegovinu trebaju preuzeti odgovornost za njenu novonastalu situaciju. Evo, gospođo Krišto, prije svega hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i sudjelovanje u našem programu. Znam da imate jako puno posla i obveza. Pratit ćemo ovu situaciju i kompletnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Želim vam puno uspjeha, sreće i snage u cijelom ovom procesu bosansko-hercegovačkom. Hvala lijepa i vama na pozivu i još jednom lijepi pozdrav svim našim slušateljima.